ICT-AAC je kompetencijska mreža zasnovana na informacijsko-komunikacijskim tehnologijama za inovativne usluge namijenjene osobama sa složenim komunikacijskim potrebama. Složene komunikacijske potrebe se najčešće vežu uz poremećaje iz autističnog spektra, motoričke teškoće, intelektualne teškoće i oštećenje sluha, vida i govora. Na projektu ICT-AAC surađuju timovi 4 fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Projektni tim je generacijski raznolik te izrazito multidisciplinaran jer sadrži stručnjake iz čak 3 različita područja znanosti, tehničkog, društvenog i humanističkog. Očekivani rezultati projekta ICT-AAC su sljedeći. Najprije izgradit će se kompetencijska mreža dionika iz akademske, industrijske te vladine i nevladine domene. Zatim unaprijedit će se mogućnosti za učenje i zapošljavanje. Nadalje, smanjit će se vrijeme koje se troši na pripremu materijala. Konačno, razvit će se kvalitetnije aplikacije i usluge. Jedna od razvijenijih aplikacija je ICT-AAC Slovarica, koja olakšava učenje povezanosti između vizualnog simbola i novog fonološkog oblika. ICT-AAC Matematička igraonica je aplikacija koja je također razvijena u ovom projektu, a svrha je da potiče razvoj matematičkih vještina. Također, projektni tim je razvio aplikaciju ICT-AAC Komunikator, koja omogućuje lakšu komunikaciju s okolinom. Projektom ICT-AAC želi se potaknuti pozitivne promjene kod nekoliko ciljnih skupina. Jedna od projektnih ciljnih skupina su roditelji, članovi obitelji i osoba sa složenim komunikacijskim potrebama. Stručnjaci u edukaciji, rehabilitaciji te logopediji. Mala i srednja poduzeća koja se bave razvojem softvera za razvoj društvenih mreža. Istraživači koji surađuju na projektu u različitim disciplinama. Projekt ICT-AAC financirani sredstvima EU preko Fonda za ulaganje u znanost i inovacije, kojim uz pomoć Središnje agencije za financiranje i ugovaranje upravlja Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta Republike Hrvatske.